Krenula je druga, nominalna jača skupina. Plaže kod okine, čini se da se krenule brzo, vidjet ćemo prolaz na 200 metara. Dora pravi iz ta fina vodila, ali kada se dugo ima pojavila, 32 sekunde za prvi 200 metara. Franciska Marić je sada očekivano preuzela vodku, vidjet ćemo hoće li još možda pojačati i ostaviti konkurenciju za sebe. Ali nekako je to za sad ne uspjeva. Imamo tu još 4 djevojke koje pokušavaju pratiti, koje drže njen ritam i vidjet ćemo ko će tu na kraju biti najbrži, ko je na kraju najbolje rasporedio snage. Posljednjih 200 metara ima promjene u poretku. Evo promjene u poretku, na drugom mjestu Eli Pejec, na prvom. Rekao bi kao Bora, ipak bi pričekao da vidimo startne brojeve. I ulazimo u posljednjih 100 metara, slobodno pozdravite na te četvrtice, jednu tjetko, ovo je vrlo uputna završnica. Da vidimo ko će se tu na kraju promjeti na prvom mjestu. Ivana Kravić, Izra Bona Lamir, će čini se biti prva, aj prosto vide, Ina Havajko, druga. 1.44.96 za Ivana Kravića, Eli Pejec, osvojena je treće mjesto, Eli Pejec. Još 2001. godišnje, znači Bosna nastupati u ovoj konkurenciji i iduće sezone.